Dobro večer i dobrodošli u našu novu sportsku emisiju. Stara, a opet nova, uvijek zanimljivih događanja, uvijek zanimljivih priča i ono što mi je posebno drago, opet ćemo zakovati naše gledatelje pred male ekrane, jer zaista opet smo doživjeli lockdown. Tako je, nažalost je to, Ante, ja sam zaista žalosna. Nadamo se da ćemo naći adekvatan model kako se nositi sa svime time i da će nam ova pandemija, kako ti kažeš, karate. Ali ono što je najteže što nam je palo, to je priča s našim fitness centrima i našim teretanama. Zaista mislimo da ljudi koji su donijeli odluku nisu dobro učinili, jer svjesni smo i vidjeli smo, imali smo prilike pohoditi te dvorane koje su doslovno već sada bile poluprazne, a kad vidimo Black Friday je, onda ništa nije jasno. Ali dobro, dobro. Neka ostane tako kako je. Vjerujemo u našem stožeru. Vjerujemo da će ova emisija ispuniti vaše očekivanja. Nogomet prije svega. Dovoljno je reći Ivica Šurjak i dovoljno je reći Barbara i dovoljno je reći emisija 624, 15. sezona. Head i idemo! Idemo! Kakva sportska priča na malim ekranima, nema dalje nakon ovoga jer sve ostalo crnilo i fatalizam, a trebamo pozitivu, a to donosi samo sport i sport nedjeljom. Stoga, analiziramo u nogometnim minutama aktualnosti oko Hajduka, to će na meštarski način, kažemo tako, učiniti Gareth Bale prije Bale-a, naš Ivica Šurjak, legendarni igrač bijeli. U studiju jaka novinarska postava Milivoj Nikolić, pionir sportskih novosti, osoba koja je na stadionu Azteka u Meksiku vidjela Božju ruku svojim očima. Uz njega će biti Mario Zorko, a to znači tema Maradona, HNL i još puno toga, kao na primjer koliko će trajati ljubav na relaciji Šuker-Hajduk. Prije ćemo o tekvandou, sjajno natjecanje Eurosmotra završena u Zagrebu, no u Savezu taj spektakularan događaj nisu blagoslovili. I onda po naški logičnom podmetanja otrovne strelice i burgijanje ispod pojasa. Tamara Pradegan, organizator, bit će s nama. Šok za kineziološku struku, stožer opalio šamar sportu, zatvorene fitness centri i teretane. Igor Blažinčić ispred svojih kolega, naše goste. Prijet ćemo o karate top 10-u. Bili smo na hvale vrijednom projektu promociji Heroika. Razgovarali smo s ponajboljim nogometnim vratarom Kaklinom i legendom Mićom Vujemića oko odgođene kutije šibica. Ajmo ljudi, jel ima boljeg od ovog? Smjestite se, relaks i uživajte u 624. izdanju najgledanije sportske emisije u Hrvata. Umro je Diego. To je jedna od onih vijesti koje očekuješ, ali ne želiš da se nikada dogode. Diego Armando Maradona bio je za mnoge najveći nogometaš svih vremena, iako je on najvećim smatrao svoga sunarodnjaka Alfreda Di Stefana. Umro je svega nekoliko tjedana nakon 60. rođendana na utorak 24. studenog. Legendarni novinar od kojega se moglo puno naučiti, Zvonimir Magdić Amigo, davno ga je prozvao malim zrenim. Maradona je poput svakog genijalca često bivao neshvaćen, kako na omiljenom mu zelenom travnjaku, tako i po potezima izvan njega. Argentinu osobno i iz obiteljskih razloga volim oduvijek. A imao sam 15 kada je 22. lipnja 1986. pred 114.580 gledatelja na Azteka stadionu u Ciudad de Mexico u četvrtfinalu mundijala u svega 3 minute postigao dva sasvim posebna njegova gola. Božja ruka pratila ga je zauvijek, kao i ono što je učinio nešto kasnije. Diego je volio Hrvatsku i isticao je porijeklo s ovih prostora, spominjao se Praputnjak iznad Rijeke, ali i Dalmacija, precizniji Korčula. Doveo je Diego ratne 1994. najjaču Argentinu na Maksimir, na kojemu se natiskalo 40.000 sretnika. Poklonio je tada loptu sa utakmice predsjedniku Tuđmanu, a stigao je posjetiti i Draženov grob na koji je odnio 52 ruže. Osobno nikada nisam dovoljno zahvalio Branku Horvatu koji mi je omogućio da 2005. godine uživo pratim novi Classics i vidim Diego. Od Diegove nogometne genijalnosti, osim Amiga, ljepše i bolje od mene pisali su ljudi od kojih sam učio, Orlando Rivetti i Miša Cvijanović Cvio i onaj kojega sam redovito čitao, Tomo Židak. Zbog toga ću ovdje iznijeti tek jednu meni dragu crticu o tome kako mu je Tomica Ivković dva puta skinuo penalni maznuo dres i $100. Ovo maznuo, molim, shvatite figurativno. Niti 24 sata od obavijesti o smrti donesena je odluka o preimenovanju čuvenog San Paola u stadion Diego Armando Maradona. Kada je Maradona 1987. godine pod vezu donio prvi skudeto, na lokalnom groblju osvanuo je mural. Mrtvi, ne znate što propuštate.
a broj muške djece koja su se dobila ime Diego u Napolju te godine je bio nezamislivih 95%. Zauvijek će u povijesnim nogometnim knjigama ostati upisano da je prvi protivnik Partenopejma na Diegovu stadionu bila Rijeka. Iako nije rodom iz Napolja, trener Gennaro Gattuso nakon utakmice, osim kurtoazne rečenice dvije utakmice, govorio je 15 minuta o Maradoni, a i jednu sam rečenicu upamtio posebno. Maradona je umro da bi postao besmrtan, jer legende nikada ne umiru. I nakon njegove smrti nema mira. Gomilaju se kontroverze, pa ispada da je jedino sigurno da je preminuo i da je uzrok smrti embolija pluća, po sve ostalo se sumnja, pa je pokrenuta i istraga. Jedan od onih koji su realno objasnili situaciju je Maradonin prijatelj i menadžer Stefano Čeči, a on je rekao ovo. Nije mu se više živjelo, predao se i fizički i mentalno, mislim da se umorio i prepustio se da smrt napravi svoje, želio je i umrijeti. Nikada nije uspio naći pravi mir zbog kaosa u obitelji, a sada je barem sa svojim roditeljima koje je najviše volio. Diego je uvijek bio sam, a ljudi o njemu razmišljaju samo kao o Maradoni. Upravo zbog ovih riječi postaje možda malo lakše shvatiti Diegov strah iz posljednjeg intervjua u životu, koji je povodom 60. rođendana dao argentinskom Clarinu, kada se zapitao, ko zna hoće li me i dalje voljeti. A ne da ga vole, nego ga obožavaju i klanjaju mu se diljem svijeta. U trenutku smrti Diego je na računu imao tek 100.000 dolara, ali se njegova imovina procjenjuje na više od 170 milijuna dolara. I bojim se i pomisliti kako će izgledati lešinarenje u borbi za ostavštinu najvećeg svih vremena, zbog kojega je Andre Viljaš Boaš zatražio povlačenje svih dresova s brojem 10. Legende zaista nikada ne umiru, ali plači za njim Argentino i plači za njim nogometni svijet, jer tako kao Diego, majka više ne rađa. Yeah. Sada isto nastavljam u jednom dobrom tonu sa dva sjajna gosta, naša kolega. Kolege, prije svega, iznimna mi je čast predstaviti u studiju prvi puta gospodina Milivoja Nikolića, popularnog Nika, novinara Sportskih novosti. Gospodin Nikolić, hvala lijepa na dolasku. Bolje vas našao. Jeste dobro? Dobro. Ono, mladenački, jel? Pa mladenački, tek je 78. Svaka čast. I kolega Mario Zorko, ne prvi put i sigurno ne i posljednji put. Čast mi je samo što je evo ovdje gospodin Nikolić. Gospodin Nikolić nije samo legendarni novinar, nego je u pravom smislu riječi koje to znači. Znači, legenda Sportskih novosti i legendarni urednik nogometne rubrike Sportskih novosti. Razlog dolaska u emisiju zaista vrsnih novinara je proteklog tjedna ostala je sportska obitelj bez jednog velikog člana, kažemo to tako. Vi ste napisali preko 30 kartica teksta, čini mi se, ili 30 članaka, što god bila neka 30-ta brojka mi je bila. A bilo je, da. Bilo je 40 dana puta 30 kartica dnevno. Jer su sportske novosti tada imale poseban prilog, bez obzira što Jugoslavija nije, tada je bila Jugoslavija, 86. Jugoslavija nije sudjelovala. Tim teže je bilo novinaru, a trebalo ispuniti ih 8 stranica. Znam, Mario, stranica 5-6 kartica ti treba ili 4, pa da metneš neku par slika i tako, ali trebaš popuniti sve to skupa, pa 40 dana. To mi je bio najteži posao sigurno daleko u životu. Iscrpljen sam totalno bio, i ali opet isplatilo se vidjeti na kako kraju krajeva i Maradonu. Mnogi mu zamjeraju da nije bio dovoljno veliki sportaš. Da, izvan terena. Van terena, da. Ne, pa i izvan terena, da nije sam priznao tu ruku. Ja sam bio na toj utakmici, to je bilo na Azteka, točno u podne. Prvo im se divim da su uopće igrali. Da vam kažem, mi smo, Azteka ima 120.000 kapacitet. Na toj utakmici je bilo 114.530 gledalac. Majko moj. To su gore u naša, mi smo, novinarska loža je bila gore na vrhu, tamo je bilo 41. Stupanj. Stupanj, 41. A budući da je teren ugrađen u tom ogromnom stadionu, dole je bilo ukupan, 50. Mogu misliti. Brat bratu 50. Ja sam rekao, svaka čast ljudi da se krećete. A oni su fenomenalno se i micali i igrali. I to je, on je u tih
5 minuta praktički te utakmice. Za mene je to bio u stvari ključni finale. Jer Englezi, moramo znati, imali su izvanrednu momčad. Englezi su imali momčad koja, da su oni prošli Argentince, vjerujem da bi oni bili prvaci svijeta. I to je bilo u četvrtfinalu, se to dogodilo. Prvo poluvreme, dosta taktiziranja i onda je došla ta 51. minuta. I taj centar šut, i sad on je skočio, a Shilton, inače sjajan golman, koji dan danas čitam, ne može oprostiti. Ali ja i njega krivim, jer on je golman. Znači, ti si kao golman ipak u velikoj prednosti. On je malo nonšalantnije išao, pogotovo... Mislio da je niski Maradona, Maradona niski, aha. I sve je ovo, rukomet, kak je to zavio. I Maradona je pogledao. I pogledal je levo, pogledal je pomoćno, pogledal je glavnog, ovo je pokazao centar. Super, i ona je slavio. I on je krenuo na centar i slavio. I gledali smo sada... I to je čarobnjak. To smo rekli, tu je varalica ispao. Mm-hmm. A za 5 minuta nakon toga onaj, gol onaj o kojem pričate, kad je ovako, i to je možda najljepši gol svih vremena. Apsolutno, meni tu je bio čarobnjak, ja velim. Tamo je, ako je bio varalica, tu je čarobnjak. I taj gol bi trebalo prikazivati svaki dan svim svoj djeci koji igraju nogomet. On je krenuo sa svoje polovice. Sve računali su. Da. 50 metara je pretrčao. 44 puta je taknuo loptu. Prošao je 5 protivnika i golmana i zabio gol. To nije najbolje ako tog stvari, uz mnogobrojne koje se sad vrte izjave, znači, Argentinac Hector Cuifre, koji mu je dodao loptu u tom trenutku, rekao, svi pričaju veli o tom golu, a moje dodavanje, veli, takvo dodavanje je veli morao zabiti. Ali gledajući ove golove njegove, gledajući kako je on nastupio, onako sa škembicom, čak malo, bez trbušnjaka, pa on meni čak i bolje vuče loptu nego Messi danas kad gledam. Je... Sa ove nogometne strane sigurno Nik može reći. E pa da, bolje. Da, to sam. Tako, ja mogu samo ovo reći da je apsolutno za mene Maradona, ako već u onom smislu najveći sportaš stoljeća koji je bio, sigurno najveći nogometaš i najveća sportska ikona. Zbog čega? Zato jer je Diego Armando Maradona bio je puno više od igrača, što smo vidjeli ovo. On je jedan klub kao što je Napoli koji je bio potpuno klub koji nije ništa osvojio do njegovog dolaska ili su nekad davno prije 60 godina osvojili neki naslov prvaka. Evo, sa njegovim dolaskom on je razbudio ne samo Napoli, on je kompletan talijanski jug dignuo. On je bio, kako i kaže sam, bio je barjaktar talijanskog juga. Evo. Mm-hmm. Treba staviti u kontekst ove 1986. godine, zbog čega je to bila tako važna utakmica. Evo. Argentina i Engleska igraju prvu utakmicu nakon što je Argentina poražena u Falklandskom ratu. Evo. Kao što je hrvatska reprezentacija vratila jedan osmijeh na lice, optimizam Hrvatskoj, samopouzdanje, pa i mi nešto vrijedimo, mi možemo nešto napraviti značajno u svijetu. Mi smo igrali finale svjetskog prvenstva, tako je Maradona poveo ne samo momčad, poveo je cijelu Argentinu. Uspoređivati Krojfa ili njega, Mesija ili teško njega. Je. Ali zašto da vam kažem? On je bio status božanstva. Sigurno puno stvari ne bi se dogodilo u njegovom životu da je danas postojao taj famozni PR oko njega da ga je zaštitio. Ja sam između ostalog tada gledao utakmicu Brazil-Francuska, gdje je Brazil ispao od Francuza. Mm-hmm. To je bilo u Guadalajari. Bilo je jedno, pa ja mislim, 50 do 100 tisuća Brazilaca. Nisam vidio nikad u životu da toliko ljudi plače na ulici kao tada kad su nakon penala. I taj najveći štos, 11-terce su promašili Zico i Platini. Dve najveće klase koje vele, ne mre se promašiti. Sve se može promašiti. A ovo što kažeš, ta 86. je ključna zato jer Pele je po meni možda teško uspoređivati. Ali dobro, usporedite mi ga, molim vas. Pele je, recimo, Pelea su ubili 66. u Engleskoj i one sposobili. Mm-hmm. Tako su Maradonu mlatili 82. u Španjolskoj. Što je najveći štos, mlatio ga je najviše Gentile, Talijan,
Gentile, inače plemenit, u prevodu znači plemenit, nimalo plemenito da je završio, oni su ispali kao branitelji naslova, su ispali u drugom krugu, jer tad se drugi krug igrao isto po grupama, u 82. pa su bili sa Italijom i Brazilom, izgubili su oba dve utakmice, na kraju sa Brazilom je Maradona bio isključen. 78. kad su bili prvaci, nije bio u kadru. Nisu ga zvao. Minotti je rekao da je premlad. E, a ovdje, tu je sad imao u Meksiku, 26 godina. Drugo, oni su se jedva plasirali. Onda je počelo prije početka prvenstva je Pasarela, kapetan momčadi, napustio momčad jer je Biljardo dao traku Maradoni i ovaj se uvredio. I praktički je Maradona sam doveo Argentinu do naslova prvaka. A Pele je briljirao 70. i 58. ali u konkurenciji u kojoj ne znaš ko je bio jači. A ovdje je Maradona bio sam samca. To je jedno. Drugo, kad već pričamo o Messi, Pele je sjajan realizator, genije, 16 tercec. Bilo bi divno da igraju zajedno Maradona i Pele. Recimo, to bi, ja ne znam ko bi mogao, pa čak bi se mogao pridodati još i Messi, tu bi već bio jedan možda previše. Imate tu još fantastičnih igrača, ala Cruyff, Platini, jasno. Zidane, teško je uspoređivati sve skupa. Ali velim, baš ta 86. je bila ključna jer je Messi sve iznio. On je zabio 5 golova, imao je 5 asistencija. 4 minute prije kraja finala, nakon što je Argentina vodila 2-0, pa Njemci izjednačili na 2-2, on je priredio pobjedonosni gol. Prema tome, sve je iznio on. Što možemo zaključiti, Nika, ovako iz njegovog života? Što možemo zaključiti iz tog života Maradonnog? Pa gledajte, teško. U svakom slučaju igrački može biti uzor svima za sva vremena. I budale koje tvrde da u današnjem nogometu onaj bi mogao igrati, on bi danas opet radio cirkus iz svih obrana. Zamislite, zaštićen od sudaca, da nema onih mesarskih faulova. Da ga ne mlate ko što su ga mlatili, jer tada, ne znam ko je neki dan dobro napisao, veli Gentile, kako je prolazio 82. na svjetskom, sad bi dobio karton već na zagrijavanju. Tako je. A recimo, pa drugo, on je sa tolkom lakoćom. On je čovjek kojem su pljeskali kad je zabio gol Realu u Madridu, pljeskala mu je kompletna od lože do publike. Svi navijači Reala su pljeskali, nisu mogli izdržati. Kako je divno. U Beogradu kad je lobo Stojanovića, bilo je 90.000 ljudi, tad je Marakana primala 100.000. I isto je, cijeli stadion se digao i pljeskao protivničkom igraču. To se rijetko kad događa. On je imao svojih mušica, imao je svega. Ali na kraju krajeva da mene neko tak tuče isto bi vjerojatno koji put ispao malo, poludio. A drugo, on, nažalost, to što ste dobro rekli, on niti je imao PR, niti je imao pravi odgovor. Savjetnika, da. Niti je imao ništa. On je mnogima sigurno pomogao. Sigurno. Najviše je odmogao sebi, nažalost, u ovom drugom dijelu života koji nije nogometni. Ali na nogometnom terenu svaki njegov potez, svaki njegov pokret, sve za sva vremena će ostati zapamćeno. I možda kako zaključujemo priču o Maradoni, a idemo na naš nogomet, a tebi dajem samo jednu rečenicu, molim te, kaže Ciro Ferrara, kad je odlazio, kaže, možete mi govoriti što god hoćete, Ciro Ferrara završio u Juventusu nakon toga, je li tako? Da. Kaže, ni jedna rečenica krivo intonirana o Maradoni neće zasjeniti sve ono što je on napravio da se ono 5 puta kuga zemaljska okrene naopačke. Ma točno, mislim, pa to tako treba gledati. Maradona je bio čovjek sa svim svojim puno više vrlina i sa svojim manama kojima se nije mogao othrvati. To stavljati ili tomu sastavljati. Čovjek koji je obilježio jednu eru, doista velim, on je sportska ikona u pravom smislu riječi. Meni je to briljantno bilo što je u filmu. Pa on je tamo u Napolju kad je igrao. On kad bi odigrao utakmicu. A nemojmo zaboraviti, u godinama kada je Maradona bio u Italiji,
Serija A je bila nogometni NBA. NBA, apsolutno. Najbolji igrači svijeta. Da, da. Maradona je morao vježbati, on je vježbao kao trkač na 110 metara prepona ili na 400 metara prepona, koliko mu se uklizavalo, ulazilo u njega bez ikakve zaštite od sudaca. Evo. Ali ovo što je rekao Nik je istina sad kad završimo priču. Uspoređivati Mesija i kaže da je Pele igrao u zajednici jakih igrača, a on je bio sam. I Real je veliki. Messi uzimao trofeje kad ima najjaču Barcelonu. Sa Ronaldom i bez Ronalda. Barcelona je velika i sa Mesijem i bez Mesija. Evo. Napoli bez Maradone nije bio ništa, sa Maradonom je postao svjetski klub. I to je po meni ta nešto neusporediva veličina nekog sportaša. Mm-hmm. Šibenka je sa Draženom bila veliki klub, Cibona je sa Draženom bila pokret i puno više od toga kojeg se danas sjećamo. I to ima vrlo malih. To je fantastično opisivao pokojni, nažalost, naš kolega, najbolji poznavatelj Maradone, Zvonimir Amigo Magdić, koji je imao i bliske kontakte sa njim i bili su, može se reći, i prijatelji. Doslovno, on ga je pratio od prvih dana, on ga je proglasio malim zelenim. Tako da, Maradona je, znači, on je povijest jednostavno i to je nešto neizbrisivo, on kao on. Sve drugo stavljati mu ili i nemojmo zaboraviti, on je otišao iz Napolja na takav način zato jer je bio predodređen za odstrel. Zato jer je što sveli postao je veći od nogometa, postao je veći od tamo. Da. On se zamjerio Talijanima na svjetskom prvenstvu 90. Upravo on je svojim 11-tercem izbacio Italiju u polufinalu svjetskog prvenstva. To je što mu Talijani nikad nisu oprostili. I onda je krenulo sve po redu. Jedan put je u prvi plan krenulo i njegov izvanbračno dijete, kokain i tako dalje. Što je on sam priznao. A on je to živio već godinama prije toga. Apsolutno, i sad su šutili. Da on odigra utakmice do srijede. Je razvaljen i onda se čisti od srede do nedelje. Da se pripremi za utakmicu, onda se tri dana opet priprema. Jasno. Ali to je bio Maradona. U tjednu koji je iza nas, svjedočili smo zanimljivoj nogometnoj ljubavi. Mogli bismo čak reći do jučer nezamislivoj. S jedne strane Nogometni savez, s druge strane Hajduk, predsjednik Šuker i predsjednik Jakobušić. Ajdemo čuti što svemu tome kaže Ivica Šurjak, legendarni napadač Hajduka. Vlastita proizvodnja. Svježe ubrano za vas. Jer naše je domaće. KTC. Postoji mjesto gdje su ti zvijezde uvijek naklonjene. GOGS Automat klubovi. Čekamo te u našim automat klubovima u Zagrebu, Samoboru i Dugom Selu. GOGS HR. Sada je prilika za novi početak. Na krilima svega što smo postigli, što činimo i što želimo ostvariti. Samo odvažni pronalaze novi put i idu korak dalje. Crobet, Lutrija HR. Osjeti atmosferu Las Vegasa u najvećim automat klubovima u Hrvatskoj. U Ribaj Stars Zagrebu i Varaždinu očekuju te milijunski jackpot dobici, vrijedne nagradne igre, besplatno piće i osiguran parking. Uz sve to, uživaj u programu Ribaj Stars Kabarea. Ribaj Stars. Otkrij igrača u sebi. Dan Kihel, Megastor Zagreb. Naše kontinuirano ulaganje u obnovljive izvore energije nije samo trend.
To je 125 godina baštine koja predstavlja najbolje što nam Hrvatska pruža. Ulaganjima u energiju sunca, vjetra i vode. Više od 50% energije koju proizvodimo dolazi iz obnovljivih izvora. HEP transformira budućnost u sadašnjost kako bismo sačuvali sigurnost naših domova i povjerenje budućih generacija. Energija koja pokreće Hrvatsku. HEP, više od struje. Yeah. Dragi sportski prijatelji, emisija Sport nedjeljom nije prvi put. Izađe malo iz glavnog grada, ode do, kažem, najsportskijeg grada i najljepšeg grada na svijetu. Govorimo o Splitu, a doći u Split ne razgovarat sa Ivicom Šurijakom o balunu, o Hajduku, to je koda odeš u Rim i ono što kaže kolokvijalno ne vidiš papu. Ivica Šurijak, legenda. Što radi Ivica Šurijak danas? Je li daleko od Hajduka, mislima ili je uvijek ne možeš biti? U mislima sam, jasno. Uz Hajduka 67 godina već imam. Ne osjećam se istrošenim, ali svejedno vodim računa o sebi i o načinu života. U penziji sam, 3700 kuna. Dobra penzija. Imam dvije unučice, prekrasne Milu i Elu, 7 i 5 godina i nekako uživam sa njima. Ovdje sam isto tako na vidjelici, u ovom jednom lipom mjestu, lipom lokalu. Malo tu potrošim vremena i s prijateljima. Jel? I jasno, uz nogometu, U Čakulu. Hajduka, u Čakulu. I... Što vidi, a moram odmah krenuti u glavu, što vidi danas u Hajduku? Slušaj, danas je jedan period, jedno vrijeme gdje Hajduku ne ide najbolje. Mm-hmm. To je jedan duži period, jeli, već je to 7-8 godina gdje Hajduk nije bio drugi. Uvijek očekuješ da će doći kraj tom ludilu. Pazite, evo, rekli ste da Hajduk nije bio drugi. Da, to je bolno. To je bolno što si daleko od toga Dinama, daleko si od... Postalo ti je daleko i to drugo mjesto, ali šta ja znam, uvijek postoje neke krize. Ova je stvarno preduboka, prebolna, ali vjerujem da će i to ići na bolje, da će se Hajduk popraviti. Evo i ovog novog predsjednika, vjerujem, Boro Primorac je tu. Čak mislim da Hajduk nema toliko lošu momča, da ne bi mogli biti drugi. Ali po meni treba se vratiti tom omladinskoj školi, tim mladim igračima, jer ja uvijek kažem da unutar ovih 100 km oko Splita i sam Split, da možeš sastaviti jednu dobru momčad Hajduka. Takva je u biti bila, ne volim pričati o mojoj generaciji, jer stalno se vraćamo na nešto što je bilo prije dugi period godina, ali govorim to iz razloga što smo i mi tada svi odrasli bili u ovome gradu. Znači, ovdje se talenti rađaju, ne stvaraju, nego rađaju, jel? I žaj mi je zbog svega toga što ne samo da nema Hajduka, nema tu više ni košarke u Splitu, nema više ni košarke u Zadru, to je sve malo bolno. Mm-hmm. Ali ponavljam, što se Hajduka tiče, pazi, ovo je lud grad, ovdje su navijači, baš žive klub, baš se bude i idu spavati sa Hajdukom, jel? Tako da bi bio sretan da se to promijeni na bolje, da napokon osjetimo neku slast pobjede kako u Hrvatskoj ligi, tako i u evropskim tim utakmicama, gdje često ispadamo vrlo rano. Ja. Pa je li moguće da u gradu koji zaista je Bogom dan, podneblje koje je tu, ljudima koji su vrhunski znanstvenici, doktori, tu nema ljudi koji mogu kazati, ma mi znamo copy-paste napraviti kako se to radi u Osijeku, kako se radi u Rijeci, u Dinamu, kako se radi u Ferencvarošu, bubam na pamet sad, dakle, sad da se tu ovaj blagodat ne može iskoristiti. To meni jednostavno mene to malo čudi, pa sam i ja priliku radio Hajduka i znam koliko je to teško. Teško je biti tu jer se svim srcem uključiš u taj posao, u taj rad. Sigurno ima puno dobronamjernih ljudi koji žele Hajduku dobro. Međutim, u ovom momentu mi se čini baš to da u Hajduka fale stručni ljudi. Ja već imam
kako bi rekao, moja karijera je završena. Je, ali Đerđa kaže, ja ne tražim u Zadru, košarkaškom klubu Zadar, da me se zaposli. Ja ne tražim da ja budem upravo to u stu, želim kazati. Ali zašto, je. Evo, neka raspišu, dati, daj pomoć, savjet. Ali radit gotovo, mislim, sve ima svoje vrijeme, tu dolaze drugi mlađi igrači, jeli, tu je, mogu nabrojiti i osobno meni dragoga, Praliju, pa imate Mikera Pajića, pa imate šta ja znam i Pletikosu i te stare igrače koji na neki način se otišli, svi su nekako se makli daleko od Hajduka. Šta smatram da nije dobro. Šta I, smatram je. Da nije i svi dobro. Kažu, joj, nemoj sad. I nemojmo o tome. Tako je, mislim da to treba prekinje, da se ovo što je i Buljuba, ovaj Jakobušić, što je lipo reka, pokušava ujediniti ovaj, ujedini sve u jednu cjelinu. I udrugu naš Hajduk, i Torcidu, i veterane, i grad Split. I dovesti u Hajduka možda par ljudi koji malo bolje poznaju sam sport, sam bit. Jer svih nas isključivo interesira rezultat. Je li Hajduk prvi ili nije? On je sve drugo nam je sporedno, iako moram kazati da Hajduk se izvlači već dugo godina, znam da je teško voditi jedan klub financijski, više nemate sponzore kao prije koji su vam bili u stanju pomoć, baš ono financijski, da vas dobro pokrivaju. Sad ste ostali na tome da živite od prodaje igrača, što je loše, što je ružno, ali ovaj, ipak mi se čini da je previše loših igrača dovedeno u Hajduk. A da vas pitam sad, ne slažem se, ali spomenuli ste predsjednika, je li na sastanku veterana ste vi bili? Ne. Ne, dobro, ja kažem, ja sam već ovaj znam, u godinama ali, i ne. Ali... Ne, ali moram kazati, imao sam priliku porazgovarati sa Jakubušićom, sasvim slučajno smo se našli, nego susreli u jednom lokalu gdje on došao, pristojan čovjek, stvarno traži savjet, pita me šta ja želim, rekao sam, nemojte mi samo govoriti o nikakvi povraci me više ne interesiraju, imam svoj mir u životu, ne fali mi ništa. Znači, nemate ideje. Ne želim, Bižin, evo, tebi sam rekao za televiziju, pustite me na miru, nije mi više do toga, bio sam u svoje vrijeme izložen previše tome, ali ponavljam, znači, u tom razgovoru s njim sam osjetio jednu čvrstinu, jednog čovjeka koji stvarno ulazi u nešto što mu, rekao sam odmah, neće ti bi lako raditi, ovo je teška sredina i želim ti stvarno puno uspjeha. Ali ono što je rekao, mislim da je već na tome putu da polako. I sam čovjek naglašava, kaže, ne vidi oko mene, ne vidi u klubu ljude na neki način koji su sportski opredijeljeni. Ne pričamo o tome da li neko... Znam, jasno znači, mi je. Po tom pitanju mu treba pomoć kako njemu u interesu Hajduka. Je se pokazao to Dite Puka da to može funkcionirati na ovaj način? Djelomično u jednom trenutku je, ali... Da ima rezultata, opet vodimo priču, nema rezultata. Da, svi smo podržavali taj projekat jer smo smatrali da je to najidealnije što postoji, jeli, da ta udruga naš Hajduk napravi nešto dobro i da, i da taj Hajduk ide bolje. Jeli. Svi smo to sa baš ljubavi podržali, međutim, očito je da tu nešto, da tu u tom programu treba nešto mijenjati, što je rekao i sam predsjednik. Jer šta je to, stvarno ne znam. Predugo vremena je prošlo. Normalno je da ta udruga ne vodi Hajduka. Mislim, na način da odlučuje po meni toliko puno pa je u tom sportskom segmentu, ali je činjenica da ipak odlučuje od dosta tih stvari i da se taj model nije pokazao dobri. A Osijek puca visoko. Dinamo je tu već standardan. Rijeka čvokne tu i tamo kup. Hajduka nema nigdje. I Osijek i Rijeka su na neki način privatizirani klubovišta. U ovome gradu o tome ne možete ti pričati. Znači, zašto? To ne dolazi. Pa zašto? Zato što je takva atmosfera, zato što veliki broj navijača to ne želi. Jel? A o Bjelici kao treneru stvarno mogu kazati samo sve najbolje. Ono što je on pokazao sa Dinamom, točno vidiš trenersku ruku, jel? Trenerski posao od jednog Dinama kojemu je probudio i Petkovića, I Oršića, bravo, kojima nisam baš prije toga čuja puno, ja? Čuja puno i to igrajući u Ligi prvaka, da nije respektira ni Anderlechta, ni ovoga Manchester City-a, nego bi ušao u igru hrabro i tu me stvarno iznenadio i o njemu mogu stvarno kazati sve najbolje. Znači, po meni i jedan takav trener bi dobro došao Hajduku, znači hrabar trener koji će sa Hajdukom igrati tu igru koju Hajduk treba. Hajduk se ne smije braniti, Hajduk mora biti fizički
toliko jak da može igra pressing na strani protivnika, da ne ulazim sa u te trenerske filozofije, nije moj dio ovaj to, ali poznavajući moju generaciju, mi smo u Jugoslaviji gazili jednostavno. Hajduk, ono što ste i vi rekli da ima dobru momčad, ali kako Hajduk selekcionira te igrače u posljednje vrijeme, to, koliko, i ti treneri koji rade, kako to vidi Ivica Šurjak? I trenere, i igrače koji dolaze sa strane? Ponavljam, osnovna stvar je po meni omladinska škola i rad sa mladima. Ja nisam... Di se to izgubila ta ljubav i vjera prema omladinskoj školi? Pa slušaj, dosta ljudi je odavde, dosta je promjena napravljena u omladinskoj školi. Došli su neki drugi treneri iz Zagreba koji možda ne poznaju dovoljno dobro ovu sredinu. Sigurno sa dobrim namjerama da i u toj omladinskoj školi rade dobro. Međutim, jednostavno to uspjeha nije bilo, jel' to... Nije se pokazalo to, to dobrim, jel? Ti sve ponavljam, vraćamo se na ono prije, to je da prvi ja nisam zato da se dovodi dva desna beka, dva centar halfa, dva lijeva beka. To ne možeš stvoriti u svom pogonu. Ako to ne možeš stvoriti u svom pogonu... Odeš u želovnicu, nađeš. Potroši pare na centar fora, na veznoga, plemenikoga, da. Nekoga ko zna igrat, ko zna napravi tu neki višak. Ali mi smo nagomilali toliko tih igrača sa strane da ih jednostavno ni imena ne znaš. Je? A loši su, misli objektivno rečeno, lošici i ne zaslužuju taj novac koji dobijaju od Hajduka. Druga stvar, kad ti dođe igrač sa posudbe, ti apsolutno nikakvu korist od njega nemaš. Nije tvoj igrač, ne možeš ga prodavati, a u krajnjem slučaju sve transfere koje si napravio si sa igračima iz naše de facto omladinske škole, da li je to bio Vlašić ili neko drugi, znači to gomilanje igrača sa strane apsolutno mi nije jasno ko je za to odgovoran. Pa normalno je za to odgovorna struka ili ljudi koji rade tu, koji... Jasno. I meni je Stanić drag, ali Stanić, pa ja sam sportski direktor, pa nema rezultat. Pored ovoga da sam na petom, šestom isto. Pa rega mi, oprostite ljudi, navijači, nemojte se ljuti, žaj mi je, nije mi išlo. Idem kući, drugi ne smijem biti. Ako sam na drugom mjestu, to moram smatrati svojim vlastitim neuspjehom. Mm-hmm. Svojim vlastitim, drugom mjestu. Tamo sam to htio pitati, jer to je nevjerojatno. A sad nisi niti drugi. Ponavljam, uz dužno poštovanje prema njemu. Sve u redu. Ali su ili ljudi ne znaju ovu sredinu, ili misle daj mi dvi, tri, ko će ti da u Splitu dvi, tri godine, prijatelju, dragi. To... Ne možeš dobiti dva mjeseca, a ne dvi, tri godine. Jer Caktaš zaslužuje pola miliona. Pa Caktaš je svojim igrama u Hajduka pokazao da može i da zna. Uh-huh. Ipak smatram da ne možeš primati pola miliona eura i biti četvrti. Sve jasno. Kakva nam je liga, Ivici? Pa liga nam je za uvjete u kojima radimo i igramo, po meni, dobra. Uh-huh. Dobra. Tu se vidi jasno da uskače Dinamo, Hajduk, Rijeka i Osijek, ali vidiš da se pojavljuju neki novi treneri koji ulijevaju mi nadu u dobar rad. Između ostalog i Toplak me iznenadija sa Varaždinom, pa i ovaj trener Belupa. Belupa koji vidiš da čovjek je unija nešto novo, neki novi način igre. Stipić, bravo, pa i trener Gorice prije što si rekao. Pa i ovaj sad trener koji sa jednom Goricom je stvorio igru, znaš, ti vidiš da oni igraju, da dobro stoje na terenu. Tako da je to ohrabrujuće po pitanju hrvatskog nogometa i uz ligu koju imamo, ja mislim da je to dobro. Reprezentacija, znam dok ovo pričamo, neke utakmice će se još odigrati, ali onako generalno opus Zlatka Dalića je nevjerojatno u jednom trenutku ipak se postavi to pitanje, bojite li se otkaza? Ma dobro, da li se pričati o otkazu Daliću mi je pomalo ružno zbog toga što mi prebrzo zaboravljamo sve ono što se dogodilo lipo, a drugi smo bili na svijetu i to su bili stvarno najljepši trenuci hrvatskog sporta i svima nama je to ostalo u jednom lipom sjećanju. Normalno je da nakon tog rezultata da se osjeti i zamor kod većine igrača. Osim toga, sad dolazi do promjena, malo se reprezentacija. Struktura igrača. Pomlađuje, više nemaš Mandžukića, više nemaš Rakitića.
i Vida je pri kraju. Izgubio si senatora na klupi koji ti je bio čorluka, znači, pa je držao atmosferu. Ja vjerujem da će Hrvatska ponovo postizavati dobre rezultate, jer tu ima stvarno puno kvalitetnih i dobrih igrača. Sam način igre, da li će mi se sviđa, to je ono što pričamo o Bjelici, aha, i ostalima, znači trener koji isto tako ne respektira svih, ali se ne boji nikoga, ulazi u igru sa svima i to ono lipo gleda, znaš, kad igraš, ajde vratim, zaboravimo ovih zadnjih 6 mjeseci. Dobro, ajde, ovi par, pogotovo 9. mjesec, ajde. Malo patnje i slabijih rezultata, ali kad sidiš onoga prije, čovječe, mi smo bili dominantni protiv najjačih reprezentacija na svijetu, što nije lako, znači ti igrači su stvarno klasa i bili su fenomenalno uigrani i imali su jednu koncepciju igre koja je, ponavljam ti, mi, ti Argentini daš 3 gola, čovječe, na svjetskom prvenstvu Argentini. Dobiješ Englesku u ključnim trenucima. Znači, oni imaju kredit još uvijek kod mene i vjerujem da je ovo samo trenutak, jedan trenutak koji će brzo proći, jel? A uz toga i korona. Je, sve, ne možeš sastaviti ekipu znači, u 3 dana. Naši igrači su posebno emotivni i njima više publika znači po meni nego nekim drugima. Je, slažem se. Neko će to možda drugi. Šveđanima ili tako dalje. Da, slažem ali, se. Ali nama je to zanos, igrač više, razumiješ? Tako je. Da li ću kompliment i svakam učestu. U krajnjem slučaju momak je nakon svjetskog prvenstva moga birat, di će ići, uzest novac i reći hvala vam. Bravo. A druga stvar, oduševio me, jedan put smo razgovarali, pa kod njega vidiš da mu novac nije primaran. On kaže, pustite me još 2-3 godine raditi, pa ću ja malo brod, malo loviti ribu. Ne, jedno je rekao, mislim kod nas da neće dugo biti trener. Dosta skroman i to mu je jednako. Ivice, puno sreće, zdravlja prije svega, čuvajte se. Hvala vam što ste došli na razgovor. S Guštom, legenda Hajduka, legenda hrvatskog i nekada jugoslavenskog nogometa, čovjek koji je obilježio jednu prekrasnu etapu brojnih navijača, njihovih života, navijača Hajduka. Želimo mu i dalje da bude ovako vitalan, a mi ćemo prvom prilikom opet u Split, ali ona na vidjelicu kad bude kratki rukavi da možemo Ivice napraviti kako Bog da pogled, razgovor i tako dalje, može, da se ne smrznemo. Idemo dalje. Tako. Hvala. Vidimo se u ožujku, budite sigurni u to, dobacio je okupljenim novinarima izbornik hrvatske nogometne reprezentacije Zlatko Dalić na izlasku iz kino dvorane stadiona na Poljudu, nakon što je odradio pres konferenciju iza utakmice Hrvatske i Portugala u Ligi nacija. Otvorila je ta izbornikova rečenica pitanje svih pitanja, postaje li Poljud novi dom vatrenih. Ako se može vjerovati dobro upućenima, a izvršni dopredsjednik HNS-a Marijan Kustić to svakako jest, reprezentativci su Dinamovu nazovi stadionu, ali svakako građevini opasno i po život, rekli čao, nema više. Odabir novoga doma druge reprezentacije svijeta zapravo nije bio težak, jer Poljud je jedini, barem polupristojan stadion ozbiljnije kapaciteta kojega Hrvatska u ovom trenutku ima. Rujević, Aldo, Drazina i stadion Nazvijek Herjavec u Varaždinu koriste se za manje atraktivne protivnike ili za mlađe dobne kategorije, a Poljud bi trebao biti dom za spektakle. Predsjednik Hajduka Lukša Jakobušić povukao je početkom tjedna potez koji njegovi prethodnici godinama nisu htjeli ili nisu smjeli učiniti. Otišao je u Zagreb u kuću hrvatskog nogometa, kako sam sebi voli tepati HNS, na razgovor sa prezidentom Davorom Šukerom. Koji su Jakobušićevi motivi? Krije li se iza svega potreba pokazivanja mišića i pokazivanja tko je gazda našem, vašem i njihovom Hajduku? Pokazati će vrijeme. Za sada je posve jasno da do nedavno zaračene strane sjede za istim stolom i razgovaraju, a to je bitan prvi korak. Jakobušić je nakon sastanka bio jasan, svakako puno jasniji i konkretniji od Šukera. Hajdukov predsjednik konkretizirao je što želi i očekuje od HNS-a. Ako će Poljud u sljedećih nekoliko godina biti primarni dom hrvatske nogometne reprezentacije, s obzirom na stanje Maksimira, onda je logično da HNS uloži u infrastrukturu. Šuker je po starom lošem običaju sve uopćio, ali želim vjerovati da je svjestan da se na prste jedne ruke mogu nabrati stadioni u Hrvatskoj na kojima je dobrodošao. Sve u svemu, jasno je da gospar Lukša nije protiv Portugala, a neće niti u skorijoj budućnosti sa brendom dijeliti svečanu ložu Hajdukova stadiona. No u interesu nogometa valja pozdraviti ovaj sastanak i vjerovati u povoljan rasplet cijele ove situacije. Jasno je baš svima da je nacionalni stadion bio još jedno prazno političko obećanje u danima ponosa i slave poslije osvojenog svjetskog srebra. Do završetka Pampasa nemamo ljepšeg, boljeg, većeg i komfornijeg stadiona od Poljuda.
Hajduk će nakon provođenja izbora u Županijskom savezu postati delegate u Skupštinu HNS-a, a vjerojatno i preuzeti neke od funkcija u tijelima, možda i mjesto dopredsjednika. Je li to dovoljno? Daleko smo još od poštenih i transparentnih odnosa, za koje će se tek trebati izboriti. Naravno, među 100 puta prevarenim navijačima Hajduka uvijek postoji sumnja kako je ovo još jedan manevar, kupovanje vremena, kako bi se zadržao status quo, baš kao manevar uoči gostovanja Mađarske na Poljudu. Znate kako je, onaj tko se jednom opeče i na hladno puše. Vrijeme će pokazati tko je iskren i za bolje odnose, a tko nije. Uz napomenu kako je jednima i drugima ovo vjerojatno posljednja prilika, iako je propuste... Nakon što smo čuli našeg kolegu Ivana Miletića, hrvatski nogomet, sad vas moram to pitati. Gospodo, epidemija je nekome dobro došla. Nekome, kad gledaš, mislim da me krivo se ne shvati, rade se neke različite varijacije na temu. Evo, jedna od tih tema je u posljednje vrijeme, onako da je normalna situacija, to bi se malo vjerojatno razbuktalo, ali sad je to prošlo, neću reći ispod radara, svi su to javili, ali nekako nije se puno oko toga tinte prolilo. Ljubav pukla na relaciji Hrvatskog nogometnog saveza i Hajduka, gospoda. Mislim, ako Bušić došao, što je normalno kod predsjednika Davora Šukera, ali Davor Šuker objerički je prihvatio Hajduk. Do jučer nespojivo. Pa ne znam da li je nespojivo, to mora biti spojivo, jer Hajduk je institucija Hrvatskog nogometa i sve što je do sad bilo producirano da Hajduk ne smije imati nikakve odnose sa svojim matičnim savezom, to je bilo neprirodno i potpuno protuprirodno. Dobro. Samo reći. Došao je jedan normalan čovjek, poslovan čovjek, pravi čovjek na vodstvo Hajduka, počistio one koje je morao počistiti tamo oko sebe, koji su producirali tu klimu. I naravno... Čekaj, koga počistio? Čekaj malo, koga počistio? Pa Brbića počistio je, Pa Brbića sjedi sin u svečanoj loži. Pa sjedi sa njim u svečanoj loži, tako pa može počistio. Može sjediti na grani sa njime, ali apsolutno mislim da ima utjecaja više. Pa da, ali, ali njega je postavio... Ali i na klimu koju je producirao. Šta nije naš Hajduk, udruga naš Hajduk, nadzornom odboru dala zeleno svjetlo da izaberu u 92. minuti sudačke nadoklade Lukšu Jakobušića? Možete se vi slobodno uključiti? Pa isti su ga ljudi izabrali. Ko je Brbić? Mislim, jasno je da je prinudno rješenje i da to nije bila želja ni nadzornog odbora, ni našeg Hajduka. Dobro. Logično je da je Hajduk u takvom strmoglavom padu, da je u trenutku kad dolazi novi predsjednik, da je Hajduk na 7. mjestu prvenstva. Evo. Nakon što je prošlo prvenstvo, završio na 5. mjestu. Evo. Jasno je da tu nema napretka i to se vidi. I Lukša Jakubušić vuče odlične poteze, jedan od tih normalnih poteza je uspostavljanje... Misliš da će te normalne poteze u dole u Splitu prihvatiti? Mislim, ako žele dobro svom klubu, onda ih moraju prihvatiti. Mislim, prije godinu dana su... Jer ne može predsjednik Hajduka održavati odnose sa Hrvatskim savezom za ritmičku gimnastiku. Evo. Ma dobro, on mora jasno. Sa Hrvatskim nogometnim savezom imati odnose. Ali Davor pa Šuker je... sada biranim riječima priča o Hajduku... Priča o Hajduku, želi pomoć Hajduku, to je dobro. Pa i Hrvatski nogometni savez mora surađivati sa Hajdukom, pa ali to dobro, je najnormalnije. Ali dobro, da li bi ova suradnja, konkretno te pitam, ili oba dvojicu, bi li ova suradnja se desila i dogodila da Maksimirski stadion je uporabljiv, što nije za utakmice reprezentacije, i da Davor Šuker ima, hajde reći tako, malo prisni odnos sa Osijekom, što ga nema? Pa gledaj, da ja kažem malo. Da. Prvo, Hajduk, katastrofa je da je Hajduk na tim granama na kojima je. Slažem se sa Marijom, Hajduk je institucija. I ne vredi ništa, ni hrvatsko prvenstvo, ni ništa ako je Hajduk sedmi. Mm-hmm. I daj Bože da imamo, ako već imamo Ligu 10, da imamo Ligu 10 da se ne zna koliko ga može dobiti. Ali Hajduk stalno traži krivce negdje drugdje. Reći će da sam Dinamovac pa da zato... Ali zašto oni nisu našli Mamića, recimo, a najpametniji su, svima vole držati lekcije i uvijek su oni samo žrtve. Nisu žrtve, postoje egzaktni podaci gdje su suci sudili za njih i ovo i ono. Sve to skupa, pa ne možeš ti 15 godina kupovati sve živo i mrtvo.
nego koristiš nesposobnost suparnika. To je, tu je Zdravko Mamić za njih Einstein, šta bi rekao Čiro, odnosno Čiro bi rekao Zweistein. Naš Čiro. Ali, velim, Hajduk mora prvo po meni se vratiti svojim korijenima. Hajduk je uvijek ipak gro momčadi, bez obzira što je tu bilo razno raznih i trenera i svega i svačega, a ipak su bili igrači Dalmatinci. Njihov bazen, apsolutno. Njihov bazen. Da. Drugo, oni se stalno su se ljutili na tramvaj ligu. Zašto su zapostavili Šibenik, Zadar, Dubrovnik, Metković, Dubrovnik? Ja kao mlad novinar i posle već i stariji novinar pamtim turnire u Dubrovniku svake zime. To su bili turniri na kojima bi pozavidila Evropa. To su bile super momčadi, super sve. Danas u Dubrovniku nogomet ne postoji. Tako je. Ovi svi životare. Zadar je propao, Zadar se reformirao. A iz Zadra 4 reprezentativca su igrala na svjetskom prvenstvu. Prema tome, malo gledaj tu, ja se slažem. Onda njihov predsjednik u njihovoj županiji dobije jedan glas. Pa to si sam kriv da imaš takav ugled da od 15 ljudi ti jedan da glas, izaberu nekakvog mandleka i delegiraju, da nikog ne uredim, delegiraju ga u savez, a Hajduk veli mi nećemo. Savez nudi pomoć, oni neće, pomoć za teren. Ovo je sad zadnja utakmica što se igrala, teren je bio katastrofalan na polju. Je, apsolutno. Ja sam inače čovjek koji je bio na otvaranju, jer sam izvještavao sa mediteranskih igara 79. Onda je Poljud sagrađen za mediteranske igre i otvarao se 79. godine i finale se igralo na njemu mediteranskih igara, ali to je bila 79. godina. Sve znam, sve znam. A koliko? I danas, ne znam kad si bio zadnji put. Evo tam, sad na ovu utakmicu. Vidi se isto koji u Maksimiru, već se vidi kroz tribine. 40 godina nije ulagano ništa. Je, korozija nagriđena. Nećeš teren. Doista bio posljednji trenutak, ne u 5 do 12, nego u 12 i 15, da se pojavi čovjek kao što je Lukša Jakubušić. Dobro, znači, dobro vidi da si postao si fan Lukša Jakubušića, vidim. Ne, ja jesam njegov fan i cijenim pametne, razumne, poslovne ljude. Ljude koji izurno pripadaju u sportu. Napravio je krucijalne stvari već u prvim potezima, a to je da je promijenio jednu paradigmu neodrživu za jedan sportski klub i instituciju koja je bila, rezultat je samo trend, ideal je vječan, to je pod time da se pokriju sve rezultatske slabosti, jasno. Nego je rekao mi nismo pjevačko društvo, nego ozbiljan nogometni klub koji živi od rezultata i mora se boriti za taj rezultat. I za kraj, Dinamo. Prvo, neće se svidjeti mnogima, ja ne mislim da je Bjelica napravio nekakva velika čuda u Dinamu. To što se plasirao u proljeće, to je ništa za mene. Ispada možda glupo, 49 godina se čekalo, a ja sam između ostalog bio prisutan prije 49 godina u Gelsenkirchenu 1970. kad su zadnji put igrali. Ali u proljeće se plasirao i Vartex. Hajduk se plasirao 7 puta. Hajduk je bio u četvrtfinalu Lige prvaka. Za mene proljeće kad si došao do polufinala ili finala, to je to. Ali dobro, svaka čast. Jer to smo mi novinari krivi. Nisi znao više šta bi pričao. Šta bi pisao, pa onda ajmo. Piše svake godine, pa se skupilo 49 godina da nisi bio u proljeću. I sad je on to napravio. Ali u međuvremenu on je prokockao sa Šahtjerom utakmicu. Prokockao je samo njemu, ja isključivo zamjeram kao treneru, kojeg svi dižu u nebo. Prokockao je utakmicu sa Young Boysima, koju je imao dobivenu. Benfiku je trebao proći po svim pokazateljima, nije. Radio je nelogične izmjene i reagirao ne kao veliki i najveći trener, nego kao trener početnik ili kao trener bezveznja. Izgubio je 2 kupa, prema tome ima tu i dosta minusa. Da, da. A treće, najplaćeniji čovjek svih vremena. On je imao 100.000 eura mjesečno, neto. Pa si sad vi računajte. Čekaj da pade malo. Pa ja kažem, poli me malo. Nema ni šećera. Za to bi ja pojao ovo sad glorificiranje. Zoran Mamić je dobar trener,
radi iz ovog materijala, tu se dosta toga i poremetilo. Drugo, Dinamo se još nije plasirao. Ma dobro, da, ne, ne, slažem ne, se, ne, nego, dobro. Ali da je, lijepo je čut bez pogotka Dinamo u Evropi, ne, staista je, sad izgleda je, jedini je jako lijepo, ali velim, ako Dinamo izgubi ove dve utakmice, može ispati. Naravno, ali da, opet, da. Velim, ušao si, ako nemaš dalje nešto da stvarno napraviš, onda dobro. Onda ispadni sad. Ako nisi to u stanju proći, onda bolje čak i ispast nego se zavaravati. Ali velim, radi se mit iz čovjeka koji to nije. Pa Dinamo je teško oštećen u utakmici u Osijeku. I da je to oštećen neki drugi klub, da je oštećen na takav način Hajduk ili Osijek, od toga bi se digla cijela buna. Da je VAR teško zakazao i da je Dinamo u 77. minuti oštećen za ono što je evidentno, što je bila Maradonina ruka. Ali Mario, očigledno su na snazi neke nove epidemiološke mjere, on su neke nove ljubavi. A ovo velim uopće dovoditi u to pitanje. Pa nabrojite mi, koji hrvatski trener je bio u finalu klubskog svjetskog prvenstva igrao? A igrao je sa jednom limitiranom momčad i je tog finala izbacio Južne Amerikance, je bio upravo Zoran Mamić. I to se vidi, ta momčad koju on sad vodi, gdje je uveo mnogo svježe krvi. Za naš nogomet je odlično da Osijek se diže. Absolut. Da se Hajduk vrati tamo gdje mu je mjesto. I da je Rijeka tu. Da Rijeka bude gdje je svaka. Samo dobiva naš nogomet. Svi mi dobivamo na kraju krajeva. Jasno. Gospodin Niko, ćete nam opet doći u emisiju kada budemo zvali? Kad god me bude. Nama je bilo jako ugodno, opet kad kažu puno traje emisija, ma ne traje nikad za ovako sjajne teme i za sjajne goste. Ali morat ćete požuriti. Zvaćemo vas, budite sigurni. Idemo dalje, kratki predah i idemo u program Sporta nedjeljom sa još nekim temama kojima smo sad pričali. Yeah. Naše kontinuirano ulaganje u obnovljive izvore energije nije samo trend. To je 125 godina baštine koja predstavlja najbolje što nam Hrvatska pruža. Ulaganjima u energiju sunca, vjetra i vode. Više od 50% energije koju proizvodimo dolazi iz obnovljivih izvora. HEP transformira budućnost u sadašnjost kako bismo sačuvali sigurnost naših domova i povjerenje budućih generacija. Energija koja pokreće Hrvatsku. HEP, više od struje. Dan Kihel, Megastor Zagreb. Sada je prilika za novi početak. Na krilima svega što smo postigli, što činimo i što želimo ostvariti. Samo odvažni pronalaze novi put i idu korak dalje. Crobet, Lutrija HR. Vlastita proizvodnja. Svježe ubrano za vas. Jer naše je domaće. KTC. Osjeti atmosferu Las Vegasa u najvećim automat klubovima u Hrvatskoj. U Ribaj Stars Zagrebu i Varaždinu očekuju te milijunski jackpot dobici, vrijedne nagradne igre, besplatno piće i osiguran parking. Uz sve to uživaj u programu Ribaj Stars Kabarea. Ribaj Stars, otkni igrača u sebi. Postoji mjesto gdje su ti zvijezde uvijek naklonjene. GOX automat klubovi. Čekamo te u našim automat klubovima u Zagrebu, Samoboru i Dugom Selu. GOX HR. Zagreb i Sinja, vlakom preko Brinja, ne možeš ga slomit, jak je kao spina. Oko vrata Lančić, a na njemu Alka, lako ti je poznat sinjskoga junaka. Asistent Vlado, što ga zovu Ture, sportaši ekipa, boga mi i cure. Uvijek je pri ruci, ponekad na muci, kad ga Ante stisne kao da su vuci. Stvorili su zajedno emisiju snova, jer nema emisije kao što je ova. Savršeni gosti i preljepe hostese, sport nedeljom stiže na svjetske adrese. Luka i Lovren, i Janica i Toni, i veliki i mali, pravi šampioni. Svi su oni anti dragi gosti bili, najbolji sportaši, svima nama mili. A nešto važno, rado bi vam rekao, Sport nedjeljom je stvorio Ante Breko! Nogometaši Zagrebačkog Dinama nadamo su plasmana 16. finala Europske lige. Dinamo je u susretu 4. kola skupine K kao gost
Slada u Klagenfurtu, austrijski Wolfsberge 3-0, te tako i se izdvojili na vrhu ljestvice. Strelci za plave je Majer, Petković i Vanušec. Svi oni koji su skeptično gledali prema ovom Dinamu, a napose treneru Mamiću, u ovom kažemo tako bjeličinom vremenu, Dinamo i njegov stručak nisu bacili, kao što vidimo, koplje u trnje, spuštajući gard. Dapače, živi su i po viđenom gladni rezultata koji će posljednjeg skeptika preobratiti u plavo. Dinamo je tako nakon 4 kola ostao bez primljenog pogotka u Europskoj ligi. 2 kola prije kraja natjecanja po skupinama Dinamo je na vrhu ljestvice s 8 bodova, drugi je Feyenoord koji ima 5, treći Wolfsberger 4 i posljednji CSKA 3. Za tjedan dana Dinamo će gostovati u Feyenoordu u Rotterdamu, dok će isto imeno CSKA u Moskvi ugostiti Wolfsberger. Pobjeda, stvarno smo odigrali jednu odličnu utakmicu. Još uvijek imamo dvije utakmice i još uvijek može biti, mislim, ne želimo uopće pričati o lošem scenariju, ali još ništa nije gotovo. Rijeka od ove europske sezone se oprostila porazom od Napolja na stadionu Diego Maradone protiv jedne od najjačih ekipa Europske lige. Izgubila je 2-0. Rijeka ispala, ali dojam ukupno nije loš. Nakon 4 kola Rijeka ima sva 4 poraza, ali osim teškog poraza 4-1 u ostale utakmicama momčad Simona Rožmana ostavila je konkretan dojam i pokazala da se može nositi s puno jačim rivalima. Da nije bilo ove skupine u kojoj je Napoli, AZ i Real Sociedad, možda bi Rijeka i prošla skupinu. Ovako s kadrom koju ima Rožman, to je apsolutno bilo nemoguće. Porazom u Napolju Rijeka izgubila je teoretske izglede za osvajanje jednog od prva dva mjesta u skupini koje vode u 16. finala. Ostala je posljedna bez bodova, a na posljednjem će mjestu ostati i na kraju natjecanja. I na kraju, kako već će bi igrati dan nakon Maradonine smrti na jednom ovakvom zdanju? Pa osjetilo se već jučer i u gradu i svugdje koliko je taj čovjek napravio ovdje za njih. Stvarno veliki igrač. Evo i prije utakmice navijači okolo stadiona, ono, doslovno se zapalili sve. Napustila nas jedna velika igračina i eto, to je to. U nastavku emisije o tekvandou, Mario Zorko ostao s nama, ali mu se pridružila šarmantna mlada dama, prijateljica naša iz tekvando kluba. Ja sam Tamara Pradigan. Bili smo na europskom klubskom natjecanju u tekvandou u hotelu Westin. Rekli bi balon tekvandoa, rekli bi spektakl tekvandoa nakon dugog niza mjeseci opće nepraćenja tekvandoa, ništa se nije događalo. Jedno veliko natjecanje je prošlo u zaista jednom sjajnom ozračju, puno dobrih rezultata. Najavili smo ga, pratili smo ga i sad povlačimo crtu. Tamara, kao suorganizator tekvando klub Jastreb i tekvando klub Karlovac, moraš biti zadovoljna, moraš biti ponosna. Hvala. Evo, ako si ti to rekao koji pratiš cijeli sport Lijepe naše, hvala ti lijepo. I šire, naravno, jesmo, organizirali smo ovo natjecanje, ponosili smo sa učinjenim. S onim čim smo se nosili, što je sve bilo na tom putu da ova zapravo priredba bude uspješna i onako kako treba biti, neću govoriti jer nije vrijeme niti mjesto, ali ću reći da smo zaista napunili u ovo vrijeme kada nitko nije mogao napuniti hotel Westin i Sheraton, znači sa našim natjecateljima, sucima, delegatima, vipovcima i svim onim službenim osobama koje prate ovo natjecanje. Zagreb, evo, u ovo korona vrijeme zaista je pokazao da se može nositi s koronom. Ono što je u konačnici najbitnije, ovdje je došlo 510 natjecatelja, ovdje je došlo, znači, 119 klubova, 29 evropskih država, čak i one države koje su u lockdownu. Mm-hmm. Znači, došlo je ovdje također 12 olimpijaca, na što smo izuzetno ponosni, i 11 nacionalnih timova. Imaš zlatnu medalju, čini mi se, to zlato. Isto. Da, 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 ovo je za kraj emisije, ovo ti dobivaš. Ako budeš dobar, naravno. Ako budem dobar. Ali Mario i Tamara došli ste sa trofejom koji je tu. To je trofej namijenjen pobjedniku čega? E, ovo je baš jedan specifični pehar. Nadali smo se da ćemo imati ovdje danas i kolege iz Hrvatskog tekvando saveza kojima smo željeli ovaj pehar i uručiti. Ovo je prvo ekipno mjesto koje je osvojio hrvatski nacionalni tim. Moram reći nacionalni tim pod navodnicima, zato to su bili zapravo svi sportaši koji su korisnici razvojnih programa koje je prijavio Hrvatski tekvando savez na ovo natjecanje i koji su dobili priliku da kroz svoje razvojne programe potroše svoja sredstva, obzirom da cijelu godinu nisu imali priliku gdje ih
potrošiti. I sad, evo, čast nam je da možemo ovdje također reći da je Hrvatska uz briljantne Britance i ostalih 10 nacionalnih timova osvojila prvo mjesto, što govori zapravo o kvaliteti naših natjecatelja na ovom evropskom klubskom natjecanju. I neću više puno duljiti, ali bi vam svima zajedno htjela reći da je 45 Hrvata se kvalificiralo na predstojeća evropska prvenstva. Olakšali smo zapravo našim natjecateljima da ne moraju putovati u neke druge države. Učinio si sve da medijski bude tako kvalitetno popraćeno. Ono što mi nismo željeli potencirati uoči prvenstva i za vrijeme trajanja samog prvenstva, da je Hrvatski tekvando savez, koji se ogradio od ovog natjecanja i napravio je sve, i njihov je i strateški cilj bio prvi da se natjecanje uopće ne održi. Oni su napravili, to je vrh, doista to ne mogu govoriti o pojedincima, nego vrh tog tekvando saveza je činio sve da do natjecanja uopće ne dođe. Zbog čega? Jedan od razloga je sigurno da je Hrvatski tekvando savez jedini sportski savez u Hrvatskoj koji uopće nije organizirao ni jedno natjecanje u 2020. godini. Ali mislim da ni karate nije. Mislim da ni karate nije. Karate imao natjecanje, kako ne, državno prvenstvo u Rijeci. Jel? Mm-hmm. Tako da to ne stoji. Hrvatski tekvando je jedini. Imamo i dopise koje vrlo rado možemo da ih možemo pokazati. Kakve je dopise? Potpuno nepojmljivo da u svojoj odluci, potpisano je od predsjednika Hrvatskog tekvando saveza, stoji da prvenstvo Hrvatske nema sportsku važnost. Da, dobili smo na uvid, vidjeli smo taj dopis. Da nepojmljivo mi je da jedan nacionalni savez, kojem je primarni zadatak da razvija, štiti svoj sport i nacionalna prvenstva, da za nacionalna prvenstva, a nisu održana ni u jednoj kategoriji, da napiše da to nema nikakvu sportsku važnost. Oni su itekako, prvo su pokušali sve lobiranjem minorizirati to natjecanje i utjecajem na institucije određene, i nadali su se da institucije koje trebaju odobriti natjecanje, da će napraviti sve da se to zabrani. Zašto? Zato jer jedan od razloga je ovaj, da oni nisu organizirali ništa i to se kosi, znači da se ipak može, i to po najvišim standardima, organizirati natjecanje. A drugi je ono što moram reći, a tu prije svega moram pozvati nadležne institucije koje su odgovorne za događanja u Hrvatskom tekvando savezu, a to su sigurno i Ministarstvo turizma i sporta i Hrvatski olimpijski odbor, pa i druge institucije, da se ozbiljno pozabave stanjem u tom savezu. Jer nitko iz vodstva Hrvatskog tekvando saveza nije vidio svoj interes u ovom natjecanju i oni su napravili sve. Kad ga već nisu uspjeli spriječiti, onda su probali sa jednom režiranom hajkom, i to, nažalost, moram reći, sa svojim u medijima u kojima imaju ljude, sa kojima imaju i svoje privatne i druge odnose, da su izrežirali potpuno jednu priču kao da se ovdje radi, vidjet ćete, pokazat ćemo vam jednu vrlo ružnu montažu koju su napravili i širili po društvenim mrežama, ovako kao da se održava neki korona party. Aha. U hotelu. Evo. I velim, sad sa jedne strane imate potpuno neobjašnjivu situaciju. Znači, sve institucije, od Stožera za civilnu zaštitu, od Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, podršku i praktički dokumentirano, da je sve napravljeno kako treba i da se natjecanje provodilo kako treba. I sa druge strane, ljudi iz vrha Hrvatskog tekvandova rade režiranu hajku da to natjecanje treba prekinuti i zapravo skandaliziraju svoj vlastiti sport za kojeg bi se trebali brinuti. Znači, i pokazat ćemo vam, mislim, dokumente da su ovdje od tih službenih do toga, od pisama zahvale, znači jednog velikog tim Velike Britanije koje spada u svjetski vrh, koji se zahvalio na svemu i na natjecanju i kako im je bilo u Zagrebu, iz Njemačke, iz ostalih evropskih zemalja, da to priznaje Evropska tekvando federacija, ali sa jednom režiranom montažom pokušalo to sve skandalizirati na potpuno neprovjerenim
i na lažnim informacijama se radila montaža da nisu poštivane mjere, što potpuno ne odgovara. Na mjere su pucali, a vi imate dokaz da su mjere odrađene kako po pravila službe. Ma ne samo da su odrađene, nego smo toliko isterorizirali zapravo vrh stožera civilne zaštite da smo ih zvali 24 sata dnevno. Da bi imali testove u onom trenutku kad smo ih trebali imati. Sve što smo napravili smo radili isključivo u dogovoru sa gospodinom Capakom i njegovom zamjenicom, kojima evo i u ovoj emisiji veliko hvala, jer 24 sata su nas trpili i na svakom slučaju koji smo imali, tražili smo suglasnost, može, ne može, da ne. Znači, sve što god je tamo rađeno, uključujući i laboratorij koji je zapravo soba u kojoj su se provodili korona testovi, želim samo naglasiti da su naši liječnici koji su tamo provodili na licu mjesta te korona testove, dan uoči provođenja tih korona testova bili u Hrvatskom zavodu za javno zdravstvo na dodatnoj edukaciji kao liječnici, znači opće prakse. Je li ti pucaš na mjesto predsjednika možda? Ne, nikada ja to nisam rekla, niti sam izrazila. Nisam rekla da si rekla, pitam. Ja sam uvijek samo rekla da bi trebali postojati jasni kriteriji po kojima ljudi ulaze u nacionalni tim. Mi, znači, nemamo jasne kriterije godinama. Mm-hmm. Imamo sad se nešto u zadnje vrijeme oko kadeta i juniora složilo, znači, a seniori, vi ne znate na koji način jedan senior može ući u nacionalni tim. Mm-hmm. Evo, to je ono što mene sve ove godine boli. Znači, imate evidentno najboljeg natjecatelja. Ako je suditi po nekim, znači, bodovnim turnirima, ljudima koji su među 20 najboljih na svijetu, ako imate državnog prvaka godinama, državno prvenstvo se stalno marginalizira. Zar nije u Hrvatskoj potrebno da na državna prvenstva dolaze ikone tekvondo sporta? Kome ćemo pokazati naše Zaninovičke? Kome ćemo pokazati naše nove Jeličke, znači Šapine i ostale natjecatelje? Zaista, govorimo svim natjecateljima, ako nećemo pokazati Hrvatskoj i našim ljudima da su ti ljudi najbolji. Oni su krema i oni su oni koji bi trebali privlačiti nove, mlade nade, znači, u tekvondo sport. Jeste li se obratili na neki način nekoj nadležnoj instituciji, Olimpijskom odboru, jeste li razgovarali o tome, ako je ovo ispada na kraju samo jedan eklatantan primjer, ovo evropsko prvenstvo, što se u stvari događa na relacijama, ne znam, unutar saveza. Žao mi je što nema ljudi iz saveza tu, ali to je njihova volja bila. Jasno. Ovako, mi smo, znači, mislim, u našem sustavu je to tako. Savez je, znači, vodeća institucija i naravno da ja ne očekujem ovdje da ljudi koji su na vrhu i na pozicijama, znači, ne štite nacionalne saveze. To je normalno. Oni su na legitimni način izabrani. Mm-hmm. Samo valja naglasiti da mi, i ja ću sad ovdje zaista stati, ali ću vam reći svima zajedno, da mi ovdje imamo u Hrvatskoj, znači, možda ću pogriješiti, zato što u ovom trenutku nije niti ažurirano na stranici saveza točno. Znači, još neki su u međuvremenu klubovi ispali zbog ovog ili onog, ali imate negdje između 160 i 170 klubova u Hrvatskoj. Prosječno na nacionalna prvenstva vam dolazi, znači, ajde u maksimumu 50 klubova. Mm-hmm. Znači, a sve ostale ljude mi ni ne poznajemo. Ko su ti ljudi? Ko vodi te klubove? Gdje se oni pojavljuju? I da li bi zapravo u sustavu sporta se trebali pozabaviti time da se na jednostavno ljudi koji ne rade sport i koji su samo mrtva slova na papiru, da li ti ljudi trebaju biti podizači glasova u skupštini? Puno smo toga rekli, vjerojatno gledateljima, onima koji su involvirani sve jasno, onima koji su manje involvirani manje jasno, ali činjenica je jedna da nešto je trulo u državi Danskoj, kako god okreneš, sa lijeve ili sa desne strane, ili sa sjevera, ili sa juga. Dame, ali gospoda, pehar je tu. Ali pehar je tu, da. Pehar je tu, mi smo završili prvenstvo. Čestitke, bilo je lijepo u svakom slučaju. Sjajna, da si vidio kako smo sjajna slika je otišla u svijet iz Zagreba. Dame, gospodo, hvala vam lijepa. Jel znate što još? Hvala. Da vam nešto samo kažem. Po našem modelu sada se održavaju sva iduća natjecanja i predsjednik Svjetske federacije upravo upoznat s ovim modelom i od sad ćemo po hotelima imati prvenstva. Štreber. Ja sam ti rekao da ona sve ne prepušta ništa slučaju. Tamara, hvala ti lijepo na razgovoru. Mario, danas smo mi produžili, ali imali smo puno tema. Idemo dalje sa emisijom Sport nedjeljom. Nadam se, vrlo zanimljivo. Hvala vam. Hvala. Hrvatska voli svjetske prvake i bodriti sve one koji nas čine ponosnima jer su prvi u svijetu. Upravo je predstavljeni javno-zdravstveni survivorship projekt Heroic spojio najbolje najboljih, one koji pomiču granice mogućega i pokazuju da je sve moguće kada misliš pozitivno i djeluješ hrabro.
Karate u integriranoj skrbi i konceptu preživljavanja raka s ciljem poboljšanja mentalnog zdravlja i sveukupnog psihofizičkog blagostanja onkoloških bolesnika. Radi se o javnozdravstvenom projektu u organizaciji Hrvatske lige protiv raka u suradnji sa Karate klubom Hercegovine. Zašto sa Karate klubom Hercegovine? Jer oni su svjetski, imaju svjetskog prvaka i najtrofejniji su Karate klub u Hrvatskoj. A mi smo, Hrvatska liga protiv raka promovira preventivne nacionalne programe i moram se pohvaliti da smo u Hrvatskoj je uveden prvi nacionalni screening program za rano otkrivanje pluća u cijelom svijetu i Europi. Sve veći broj pacijenata za zahvaljujući pravovremenoj dijagnostici, razvoju zdravstvenih tehnologija i inovativnim terapijama preživljava rak, ali posljedice njihove bolesti ili liječenja predstavljaju prepreke u njihovom svakodnevnom životu. Kakve veze ima mjesec studeni, karate i ovaj projekt? Pa evo, našli smo neku poveznicu, mjesec studeni, borba protiv raka, protiv zloćudnih bolesti. Mi se borimo s tim da nemamo natjecanja, tako da pronašli smo opet nekakvu poveznicu. Evo, također imamo i mentalnu poveznicu, svi se borimo da preživimo. Mi kako na sportskom planu, tako i ovi ljudi na svojim životnim borbama. Evo, svi zajedno ulazimo u neko novo područje, neku herojsku borbu i nadamo se da ćemo svi izaći kao pobjednici. Uz okupljeni multidisciplinarni tim 15 stručnjaka, Heroic projekt provodit će se kroz pomno razrađene i prilagođene vježbe karatea i tehnika disanja, razne radionice, te kroz web platformu i digitalne društvene medije, Facebook, Instagram, na kojem će biti edukativni video sadržaj i tematski live streaminzi s vježbama i sadržajnim porukama stručnog multidisciplinarnog tima. Najugroženije skupine što se tiče raka pluća su nam pušači i zato je screening namijenjen dugogodišnjim pušačima koje će mobilizirati obiteljski liječnici i poslati ih na rani screening otkrivanja raka pluća. No međutim, rak je općenito drugi po uzroku smrti općenito nakon sad epidemije i nakon bolesti srca i krvnih žila. Znači imali smo, kada su bili staro normalna vremena, godišnje 14.000 smrti od karcinoma. U jednom desetljeću, zahvaljujući pravovremenoj dijagnostici i novim metodama liječenja i lijekovima poput imunoterapije, promijenila se situacija da rak pluća danas više nije smrtna presuda, a broj oboljelih koji žive 5 godina nakon dijagnoze svakodnevno raste. Znači, bacimo prvu cigaretu zauvijek i već smo na pravom putu. Postanite i vi dio herojske zajednice i priče koja stvara 170.000 heroja koji će se vratiti u život, zadati udarac raku i izbaciti ga iz svoje svakodnevice. Yeah. Evo nas ponovno natrag u studiju. Kako sam krenuo da ću nešto da, reći? Da, odnosno te onako, ne, zato jer, tako sam ga srezala, zato što su s nama dvije prekrasne dame, sportašice, karatašice, pa sam to onako, karate udarac. Poput karate top tena, koji je završio u Zagrebu i opet naravno oduševio svoj nastup. Nažalost, nam je samo što nije bilo publike. Tako je. Ali... ono prvorazredni spektakl u izvedbi Karate kluba Princ i ovoga našega dragoga prijatelja Novice Bogdanovića. Sa nama su naše dvije predstavnice, Lucija Čatlak i Sadeja Bečirović. Djevojke, dobro nam došle. Dobar dan. Kako ste? Pa evo, dobro. Umorno? Pa pomalo da, slegli su se događaj od osjećaja i sve kako je prošlo na našem top tenu. Bilo je doista atraktivno, zanimljivo. Mi jako smo sretni da smo bile dio te manifestacije. A sada ja kažem vam, eto, prva manifestacija nakon dugo vremena. Kako je osjećaj ponovno stati na strunjaču? Da, znači više od pola godine je prošlo od kad smo stali na tatami. Bilo je stvarno predivno, ali nije bilo publike, pa je ono malo zakinuti smo tim dijelom, pa nije to kao što je nekada bilo. Ali sve u svemu bilo je predivno, jedno veliko iskustvo. A Luca kaže nam... Da, inače taj top ten svake godine, stvarno, ono, uvijek stepenica iznad u odnosu na prethodnoga, evo, ova korona nas je zezva. Pa da, baš sam htjela tako i reći, zapravo sad je morala biti ono stepenica, level up, potpuni. Kako je bila organizacija? Organizacija je doista bila na nivou, evo, kako već znamo, ovo je 18. sada po redu top ten. I od svih dosadašnjih ovaj je daleko najjači. Možda je tome išla i u prilog činjenica što nema drugih turnira, nemaju gdje te najbolje natjecateljice pobjeć, nego su evo došle u Zagreb i doista nas počastile svojim prisustvom svjetske europske prvakinje, prve sa svjetskih ljestvica, prve za olimpijske igre.
Dakle, doista... Brojna imena su bila na natjecanju. Najveća u ženskom karatu. Ko su ta, kaže nam? Pa, na primjer, imamo Azerbejdžanku Irinu Zarecku, koja je dakle svjetska prvakinja, europska prvakinja, prva na ljestvici VKF-a, dakle službene karate ljestvici, prva za olimpijske igre. Anđelika Trljuga također, osvajačica brojnih. Ukrajinka. A i ova je Ukrajinka, prethodna. Ova je Ukrajinka, samo što je otišla za veću lovu, tamo se tuči Azerbejdžan. Morate snaći. Treba se snaći. Naravno, ovo da je svjetska medalja stotica, 100.000 u Azerbejdžanu. Da. Surke, nemojte nam pobjeći. Ne. 100 somova, tamo je u Ukrajini 15.000. Ne bi se tukao za 15.000. Ne bi ni kimono obukao. Ja, izvoli, da. Znači, sjajna imena, to smo rekli da koja su predefinirala. Imamo čak i Crnogorku jednu isto koja je uzela europsku medalju nekoliko puta i svjetsku i tako. Stvarno, evo, bila vam je čast biti dio toga kao hrvatske predstavnice. Super, kad govorimo o karateu, imali kakvih planova vaših, jel smijete uopće planirati i šta? Doista je teško planirati. Ne može nam nešto reći, slobodno. Pa, u planu nam je europsko prvenstvo seniorsko koje će se održati u 5. mjesecu. Sad kako stvari stoje, za sada će ga biti, ali što se tiče ove pandemije, nikad se ne zna. Hvala lijepa na dolasku, kratko i slatko. Emisija onako ima dosta tema, pa idemo mi dalje, ali htjeli smo na neki način kazati ljudima da je u Zagrebu održan 18. po redu karate top ten turnir u organizaciji karate kluba Princ i Novice Bogdanovića koji to sjajno radi. Hvala vam na sjajnim nastupima. Hvala. Držimo palčeve da pandemija dobije po glavi od strane vas. Hvala lijepo. Hvala. Idemo dalje. Yeah. Zagrebački restoran Maredo godinama je poznat po roštilju, večerama i izlascima. Od sada redefiniran u ponudi sa svježom ribom s naglaskom na ručkove. Šef Mario Mihelj podigao je razinu jela s roštilja, dodao divlju ribu, rižota, salate, gregade i frito misli. Maredo, ručak za bolji dan. Kad te glad počne roštiljat na laganoj vatri, vrijeme je da isprobaš roštilju gladnim očima. Ukusno meso iz vlastite proizvodnje. Gladne oči postaće vaše omiljeno mjesto za svaku prigodu. 3 restorana u Zagrebu i 2 na Jadranu. Posjetite nas na gladne-oci.hr. Gladne oči za sit želudac. Yeah. U nastavku ćemo o malom nogometu. Kutija Šibica, legendarni malonogometni turnir, pravi brend grada Zagreba. Ove godine je trebala doživjeti 50. veliko jubilarno izdanje. No, nažalost, zbog pandemije koronavirusa to se neće dogoditi. Idemo čuti što se mu tome kaže prošlogodišnji pobjednik, golman Gorice, Kristijan Kahlina i legendarni Mićo Vujanić. Pakleni je ovaj virus, kida živce, unosi nemir, uzima najdraže. Malonogometašima je Kutija Šibica sportski i otac i majka, kažemo tako. No, nažalost, jubilarna 50. kutija se odgodila za sljedeću godinu. Zbog trenutne situacije sa epidemijom COVID-19 u Republici Hrvatskoj, preporuke, odnosno obveze organizatora, su natjecanje bez prisustva publike. Preporuke od prije tjedan dana, a kada je tako, s obzirom na činjenicu da je ovo trebalo biti 50. jubilarno izdanje turnira, ovo najveće malo nogometno natjecanje zaslužuje veliki spektakl te sportske dvorane pune ljubitelja malog nogometa Kutije Šibica. Bez gledatelja Kutija Šibica bila bi samo prazna kutija bez svojih šibica. Organizator turnira, ustanova upravljanje sportskim objektima, obećala je da će uložiti još veći napor da sljedeće godine turnir bude još bolji, kvalitetniji i spektakularniji. Moramo se prilagoditi tome, prebacit će se za sljedeću sezonu. Svi smo stvarno, evo, prvenstveno ja, žalostan što neće biti jer moja ekipa se spremala za to i pod ovim uvjetima su malo i vani igrali i tako, ono, prilagođavali se svemu ovom novome. I bolje da se odgodilo realno nego da se igra pa da se možda usred kutije prekine ta kutija, neka momčad krene daleko ili koji iznenađuje komida krene dobro pa da se mora prekinuti pa da onda to sljedeće godine bude na pola. Bolje da to bude pravo, da bude s publikom, da bude možda i najveći broj prijavljenih ekipa. To je jedna velika šteta, ali šta ćemo? Taj COVID je uništio sve, a ne samo ovoga Kutiju Šibica, uništio cijeli sport. I uništio se cijeli sport, evo. Možda dobra prilika da sljedeće godine napravimo spektakl, možda najbrojniju u posljednjih nekoliko desetljeća.
Ja bih volio da se dostigne brojka od 300. Kutija Šibica je jedan zagrebački brend. I vi niste u bivšoj Jugoslaviji i u sadašnjoj, nema čovjeka koji nije čuo za kutiju Šibica. To je značilo kao ideš na more, tako svi su čekali 12. mjesec, svi se pripremali. Kad si igrao najbolji nogomet u kutiji? Pa za mene je bio period tih 80. između 70. naprimjer ili 6. 80. Zato što su mogli igrati igrači i drugoligaški i prvoligaški. U doslovno informativnom okružju ambijentu emisije Sporta nedjeljom Igor Blažinčić, profesor kineziologije i idejni začetnik franšize treniranja Body and Mind. S nama je, Igore, hvala ti lijepa na dolasku i vrlo kratko ispred svih kineziologa, svih sportskih trenera, kažemo to tako, u fitness centrima, rekreacijama, dvoranama. Zatvorene su teretane, zatvorene su fitness centri, isti oni prostori koji su već mjesecima i više nego poluprazni. U pravu si sa svime što si rekao, iskreno, dva dana mi je trebalo da dođem sebi, dva dana sam bio stvarno jako šokiran zbog toga što su bile razne informacije u eteru. Prvo smo dobili da će nas zatvoriti, pa da nas onda neće zatvoriti, da su se ipak odlučili na tu varijantu. Svi kineziolozi su nekako bili sretni zbog toga, mislili smo da će stvarno prevladati zdravi razum s obzirom na zadnji put kada nije. Prekjučer popodne nas je dočekala, odnosno jučer je bio petak, jučer popodne nas je dočekala ta vijest, uživo smo gledali obraćanje kao da gledamo finale svjetskog prvenstva, ostali smo šokirani. Ja bih samo tu htio reći na jednu vrlo bitnu činjenicu, a to je da je ovo stvarno sada već igra sa psihom svima nama. Ja intenzivno radim na sebi već zadnjih 15 godina i moram priznat da ni meni nije svejedno. Ne znam stvarno kako je ljudima koji ne ulažu u svoje psihofizičko zdravlje, kako se oni nose s ovom situacijom. Kada ovo sve i prođe, nije samo problem da ćemo mi imati masakriranu, fizički lošu naciju, nego ćemo imati jako velike probleme ove druge, psihičke, usudim se to reći, ali to je stvarno istina. Ono što to još više pokazuje, znači jučer su naš centar ljudi napuštali sa suzom u očima. Ja vam to govorim najiskrenije. Znači, mi imamo jako veliki broj ljudi koji su kod nas dolazili na kineziterapiju sa određenim bolnim stanjima, leđima i tako dalje. To su ljudi koji smo mi unazad nekoliko mjeseci vratili u život, da oni normalno funkcioniraju bez boli, da mogu spavati, da mogu raditi, da mogu biti, da mogu normalno živjeti. Jeste li pokušali, vi jednom trenutku ste se bili u projetos dobro organizirali, što je sad s njim? Jučer su me neki ljudi zvali i rekli su mi da oni komuniciraju sa nekim ljudima iz vlade. Ja bih samo htio napomenuti jednu stvar. Prvo bi bilo dobro da vlada ispuni obećanja vezano za mjere još za treći i za četvrti mjesec, jer zaposlenici Body and Minda, Mirela i ja koji smo vlasnici Body and Minda, iz svog džepa smo našim radnicima dali novce, za razliku od države. Tako, nisu dobili nikakve obećanja? Ne, dobili smo jedan dio. Da ne pričamo o onoj varijanti da ukoliko si morao si imati 60% manje u 2020. nego u 2019. A mi smo novi DO osnovali u 2019. Tako da je ispalo da smo bolje poslovali u 2020. Tako da ni tu nismo ništa dobili. Tako da htio bih reći što god oni s njima pregovaraju, ne znam u kom tom smjeru ide i kako će to završiti. Mislim da bi se prije svega trebalo pregovarati o tome da nas se otvori i da pomognemo ljudima. Mi smo se, dva dana smo kukali, danas smo se Mirela i ja opet ko Feniks iz pepela probudili i odlučili smo se da sa ponedjeljkom organizirali smo krizni stožer Body and Minda. Od ponedjeljka svaki dan krećemo sa besplatnim treninzima za sve ljude, sa besplatnim savjetima kako ostati zdrav, kako ulagati u sebe. A što vam neće reći, evo vidite kako se znate organizirati. Dobro je da ostanete zatvoreni. Pa super, ako im je to rješenje, odlično. Ako je njima rješenje da ljudi treniraju doma, a ne po fitness centrima, mislim, o čemu mi pričamo, pa nećemo razgovarati na takav jedan način. Hvala lijepa na dolasku. Hvala vama i veliki pozdrav svima i gore glavu i držite se. Hrvatska košarkaška reprezentacija odigrala odlično u Turskoj, predvođena raspoloženim Bilanom i iskusnim Šakićem. Naši su pobjedili Tursku u Istanbulu 79-62 i praktički osigurali plasman na Eurobasket 2022.
U prvoj hrvatskoj nogometnoj ligi odigrane su neke od utakmica. Varaždin i Istra igrali su neriješeno 1-1, a istim rezultatom završila utakmica u Gorici gdje je gostovala Lokomotiva. Odlukom Hrvatskog vaterpolo saveza domaćin završnog turnira bit će Rijeka ili Šibenik, ovisno koji će se klub plasirati na Final Four. Oni koji su se već plasirali su Jug, Splitski Jadran i Mladost. Hrvatske rukometne reprezentativke pripremaju se u Poreču za Europsko prvenstvo koje će se ipak igrati u Danskoj nakon što su odustali Norvežani. Naše djevojke igraće u skupini C sa Nizozemskom, Srbijom i Mađarskom. Filip Zupčić osvojio je 10. mjesto u paralelnom slalomu voženom u austrijskom Lehu. Pobjednik je bio Francuz Pinturo. U Zagrebu je održan međunarodni taekwondo turnir u nikada do prije viđenoj hotelskoj varijanti. Hrvatski taekwondoisti zauzeli su ukupno prvo mjesto. Još jedan borilački spektakl održan je u Domu sportova. Najbolje karatašice svijeta pokazale su svoje vještine na zagrebačkom top tenu 18. po redu. U svjetske olimpijske pobjednice naše boje branile su Sadaja Bečirević i Lucija Čatla. Evo nas, dragi prijatelji, došli do samog kraja emisije Sport nedjeljom, a to znači da se mora malo prišmajhlati uz našu barbu. Slobodno, slobodno, Ante. Da. Tako je, dragi naši, nadamo se da ste uživali i ove nedjelje. Uspješno se hrvamo sa ovom koronom, tako ćemo nastaviti i dalje, to vam obećajemo. Vi nam budite odgovorni, čuvajte se, nemojte hrliti da ne bi bila zarazna i te fore. Dobro, nemoj mi sad stvarati reklamu, samo recimo Sport nedjeljom, društvene mreže, YouTube kanali, sve što ste propustili iz ove emisije na jednom mjestu. Ne mogu ja ovo stvarno, ne, s time se rodiš, s time se rodiš. 6-2-5 nas čeka za tjedan dana, isto u isto vrijeme, na istom mjestu. Ekipa Sporta nedjeljom nikada bolja i nikada luđa. Srećan pozdrav! Bokić!